dragi gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u emisiju Izlet Express, emisiju koju vas svaki tjedan vodimo na niz gastronomskih, kulturnih, ali i turističkih manifestacija. Ni ovog puta nije izostalo mnoštvo zanimljivih priča s manifestacija, kao ni najava za događanja koje možete posjetiti. Donosimo vam zanimljivu atmosferu manifestacija. Stoga ostanite s nama u sljedećim minutama i pogledajte što smo vam pripremili. U ovotjednom Izlet Expressu donosimo Etno Blues Festival, motorni tegljač Biokovo. Uskoro počinje Interliber. Od posljednjeg izdanja Izlet Expressa održane su brojne manifestacije. Možda ste neke događaje posjetili, ako niste, razloga za brigu nema. Kratki pregled pogledajte u našoj rubrici Dogodilo se. Nagrada za najbolje turističko odredište kontinentalne Hrvatske koju je Krapinsko-zagorska županija dobila za svoj turistički projekt Zagorje bajka na dlanu potvrda je uspješnog rada svih turističkih čimbenika u županiji. Ulazak u među tri najbolje destinacije u Republici Hrvatskoj uz nagrade koje su dobili Terme Tuhelj, Krapinske Toplice, za zdravstveni turizam i naše finalisti, naše specijalna bolnica Stubičke Toplice, je jedan ogroman uspjeh svih turističkih djelatnika koje rade na području Krapinsko-zagorske županije. Projekt Zagorje bajka na dlanu traje već 5 godina i počeo je lučiti sjajne turističke rezultate. Dozvolite mi da iskoristim priliku i da zahvalim vama medijima, koji ste isto tako prepoznali trud, energiju, želju, jasan cilj, viziju koju mi imamo za razvoj turizma na području Krapinsko-zagorske županije, da naše brendiranje Zagorja kao jedinstvene destinacije pod našim sloganom Zagorje bajka na dlanu ste prepoznali, za razliku od nekih koji nisu razumjeli o čemu se radi, ali nakon 5 godina intenzivnog rada, zajedničkog nastupa na domaćem tržištu, zajedničkog nastupa na inozemnom tržištu, došli smo do ove prestižne nagrade. Krapinsko-zagorska županija raspolaže s velikim rasponom ponude za goste koji dolaze na odmor ili u razgledavanje znamenitosti. U rijetko kojoj destinaciji možete imati takav raspon ponude kako imamo mi, od prije svega naših toplica, njihovih programa wellnessa i spa, naših zdravstvenog turizma u našim specijalnim bolnicama, naših vrhunskih OPG-ova i restorana, naših muzeja Hrvatskog Zagorja koji isto tako su s nama, zajednički se brendiraju i zajednički se promoviraju na domaćem i inozemnom tržištu, donio je ovaj sjajan rezultat koji smo postignuli. Što se sami brojaka tiče, one su impresivne i pokazuju koliko smisla je imalo donošenje master plana turizma u Krapinsko-zagorskoj županiji. Sa danom 28.10. imali smo na području Krapinsko-zagorske županije ostvareno 134.574 dolazaka, što je porast u odnosu na isto razdoblje prošle godine od 12,34%, te 291.515 ostvarenih noćenja, što je porast od 7,35% u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Župan je prije naglasio 55-45% omjer domaćih i stranih gostiju. Moram reći da evo ga, sa 28.10. 53% su domaći gosti u ostvarenim noćenjima, a 47% stranci. Znači stranci nam trenutno su opet u porastu i porast kod domaćih noćenja je 4,9%, a kod stranih 11,27%. Moram još spomenuti, eto ne znam li imate taj podatak, da imamo trenutno 2941 ležaj na području županije, što je povećanje za 282 ležajeva u odnosu na 31.12.2017. godine ili 10,6%. Ono što je i načelnik Krapinskih Toplica spomenuo, otvaranje novih smještaja na području Krapinskih, ali nisu to samo Krapinske, privatni smještaj otvaraju se, odnosno obiteljski smještaj otvaraju se na području cijele županije i što je interesantno, ne samo u fokusu Toplice, znači tih najturističkijih mjesta na području županije, nego se otvaraju tipa Jesenje, Radoboj, Začret je, što mislim da je vrlo, vrlo pozitivno. Evo imamo, sve više je potražnja upravo za nekakvim mirnim mjestima. Imamo jednu kuću u Zbilju gdje mi gazde kažu da dolaze Danci, Nizozemci, Njemci, dolaze na 10 dana. Znači žele mir, žele da ih se ne ometa
i to će sigurno biti trend i nadalje i veseli me upravo što su to žitelji naši prepoznali i što se toliko otvara tih smještaja. Naravno da nam fali i uz ovaj trend fali će nam hotelskih kapaciteta, ono što se dotaknuo i župan i načelnik Krapinskih Toplica. Sigurna sam da ćemo u tom segmentu rasti, puno nam daje na tome i 159 ležajeva u novom kampu Termi Jezerčica. Vjerujem da ćemo do sljedeće godine imati još novih stvari, evo tokom ove godine i helicentar je otvorio svoja vrata za posjetitelje Terme Jezerčica, kamp koji sam spomenula, a sigurna sam da će toga biti još. Turistička zajednica kontinuirano i zajedno sa županijom radi i na daljem razvoju cikloturizma, znači biciklističkih ruta i staza. Imamo planove i daljnji razvitak konjičkog turizma, a to je sve ono što je bitno, nekakva sinergija, ali znači da svaki u svom dijelu doprinese nešto, a pogotovo ti dodatni sadržaji kojima ćemo zadržati goste što duže. Za sad je kod nas nekakav prosjek boravka 2,4 do 2,8 noćenja. S napomenom da smo evo ove godine imali jednu, odnosno imamo jednu vrlo interesantnu situaciju, da nam raste porast danaca, 33% je porast u noćenjima, ti turisti ostaju 7 do 10 dana kod nas. To je recimo za sad zemlja gdje najduže borave. A još da spomenem, znači uz domaće tržište, najjača naša emitivna tržišta su Slovenija, Poljska, Njemačka, Bosna, Izrael trenutno, ali tu su Italija, Austrija i ono što sam spomenula, Danska i Nizozemska te Belgija. Zagorje Blues Etno Festival u svojem petom izdanju, što je pripremljeno ove godine? Peti Zagorje Blues Etno Festival održao se na 4 lokacije, sve je počelo u ponedjeljak u Klanjcu sa izvrsnom Vanjom Sky, jedno bluzersko akustično muziciranje. Vanja je izvrsna glazbenica iz Istre koja je promovirala svoj prvi CD, trenutno je u samom vrhu evropske blues scene i prvi put je svirala u Zagorju, tako da mi je to jako drago bilo. Drugi dan smo imali edukaciju sa klincima, tvornica Honor njim je poklonila besplatne usne harmonike, tako da su učenici osnovne škole Krapinske Toplice dobili besplatne instrumente, pa ko zna, možda se neko i zakopča na taj instrument i na tu vrstu glazbe. U srijedu smo bili u muzeju Žitnice u Svetom križu Začetju sa dva benda, austrijskim Alpine Dweller, koji su vrlo originalni, također prvi puta u Zagorju i prvi puta u Hrvatskoj. Jedna kombinacija world glazbe i uopće ne znam čega, nečeg originalnog definitivno, ljudima se jako dopalo. Zagorje Etno Blues Festival je u svojem petom izdanju malo, možemo reći, pokazao kakvi su korijeni bluesa. Pa evo, mi smo se malo uključili u tu tematiku kao Zagorska mandarica, s obzirom da smo prije nekoliko godina imali jedan znanstveni dokazni postupak da je blues nastao u Hrvatskom Zagorju, a ne u Delku, na Delti Mississippi, odnosno Delti Bednje, a ne Mississippi. S tim u vezi otkrili smo nekoliko instrumenata starih koji su nastali u doba nastanka blues u Zagorju i htjeli smo to prezentirati publici. Dakle, prezentirati i te instrumente i zahvaljujući tome što u Zagorju imamo jednog vrhunskog bluzera, Tomicu Golubana, s kojim ozbiljno surađujemo na više razvoja, pokušali smo dati jedan svoj mali doprinos ovom blues festivalu. Možda da popravite koji su to instrumenti? E sad, u Zagorju ono što smo mi dokazali, dakle, nastala je gitara, nastala je usta harmonika, nastale su razne vrste udaranki kao što su triangle, prda, dakle jedan poseban instrument koji je malo teže opisati, onda instrument koji se u narodu zove kusojebeca, koji je kombinacija raznih instrumenta koji su se iz njega kasnije razvili, ali recimo kontrabas da je nastao od njega. Umirovljeni sisački novinar i publicist Vladimir Pajtar, strastveni zaljubljenik u Sisak i rodnu Posavinu, i dalje neumorno otkriva oku vidljivu, ali široj javnosti često nepoznatu povijest svoga grada. Dio te bogate povijesti je i brod Biokovo. Sišćani ga posljednjih godina mogu vidjeti privezanog uz obalu Kupe.
No kako bi njegovi sugrađani bolje upoznali brod koji danas služi kao pristan riječnim kruzerima, on je napisao knjigu Motorni tegljač Biokovo. Sisak nije izrastao bez veze. On je izrastao upravo na rijekama, na tri rijeke što se uvijek hvalimo, na Kupi, Odri i Savi. I zbog toga je tu i brodovi su tu prisutni. Dakle, i Kelti i Rimljani su znali da rade upravo grad svoj, da dižu ovdje na obalama rijeka iz niza razloga. Jedno od tih razloga je bilo i taj transport rijekama, dakle čamcima, brodovima i nekim drugim plovilima. Biokovo je simbol grada Siska, simbol nekadašnje Jugoslavije, danas Hrvatske, bi trebao bar biti. Burna, pomalo filmska, do sada je neispričana bila priča o riječnom brodu Biokovo. Spašen od propadanja, skroman, a istodobno moćan, Biokovo je danas obnovljen i jedna je od turističkih atrakcija Siska. U more je porinut u rujnu 1960. u brodogradilištu u Piranu. Dakle, riječni brod je građen u Piranu, u Sloveniji, na samom moru. 21. rujna 1960. godine brod je krenuo na svoje prvo putovanje. Išao je kraj Pule, gore Senjski kanal gdje ga je prva bura uhvatila. Međutim, to je konstrukcija drugačija nego morske ovoga brodovi. Tako da je tu već zapeo, ali nije nikakvih problema bilo posebnih. On je to sve prošao. Kršten je u Makarskoj, a uslijedilo je da bi došao do Siska, putovanje kroz pet mora, kaže autor knjige Motorni tegljač Biokovo. Dakle, Jadransko, Egejsko, Jonsko, Mramorno, Crno more, da bi došao do Siska. 42 dana je putovao do Siska, s tim da je u Mramornom moru stajao 3 dana jer je bila prejaka bura da bi mogao ploviti dalje. U Sisak je doplovio koncem te godine, 2. studenoga. Brod je dugačak 53,5 metra, širok je 8 metara, imao je tri makova motora od svaki po 620 konjskih snaga. Oni su bili smješteni u sred broda, za razliku od drugih brodova koji su te motore imali na kraju broda. Upravo u tome je, kaže Pajtler, bila tajna njegove snage i ponekad čudesnih moći. Maksimalan broj posade činjela su 24 pomorca, no na brodu ih je najčešće bilo između 16 i 18. On je već na putu od Pule vozio vukao teret, a pogotovo kada je došao u Crno more, onda je natovario odmah teret i vukao. Teglenice vukao. To je bio brod koji je mogao Đerdap proći bez pomoći, dakle, Sipski, onaj kanal, gdje sve brodove vukla željeznica, međutim, on je vukao i sebe i još i tuđe brodove natovario da provuče bez ikakve pomoći željeznice. Do kraja 80-ih redovno je plovio europskim rijekama. Brod je puno puta spašavao druge koji su se nasukavali od Beča, Regensburga, pa ne znam, do dole između Rumunjske i Bugarske, isto jedan putnički brod koji se nasukao, ovaj ga je bez problema povukao. Brod je bio dostojan divljenja. Kada su ga sretali drugi mornari s drugih brodova na Dunavu ili na Savi, da kažem možda malo preoptimistično, stajali su mirno jer su pozdravljali svoga Bikonju. Na Bikonji, odnosno Biokovu, nije mogao raditi kogod. To su bili posebni ljudi koji su bili zaista obučeni da barataju sa tako jakim i suvremenim brodom. Biokovo danas, privezan uz obalu Kupe, privlači poglede šetača. Poneki razgledaju njegovu palubu i moćni pramac kojim je Biokovo razbijao i led na europskim rijekama. Danas je dio prebogate sisačke povijesti koja je s rijekama i brodovima zauvijek isprepletena. Dobro je da je on sačuvan. Međutim, meni je jako žao što nijedan brod od parnih brodova s kojima je Dunavski Lloyd počeo nije sačuvan, jer oni bi bili prava atrakcija.
Međunarodni sajam knjiga i učila Interliber održava se od 13. do 18. studenog na Zagrebačkom velesajmu, gdje će se predstaviti više od 300 izlagača. Osim knjiga najrazličitijih žanrova i za sve uzraste, popratni sajamski program uključuje i druženje s autorima, čitaonice, aukcije, kvizove i stručna predavanja. Interliber predstavlja središnje mjesto za promociju knjiga, pisaca, čitanja, znanosti i znanja, te okuplja najznačajnije nakladnike i knjižare. Prostor ovogodišnjeg sajma na Zagrebačkom velesajmu iskorišten je do zadnje kvadratnog metra, a u paviljonima 5 i 6 predstavit će se 300 izlagača iz 13 zemalja, što pokazuje rast od 1% u odnosu na prošlu godinu. Ovogodišnji Interliber ima posebnu međunarodnu komponentu. Sudjeluje 13 zemalja u predstavljačkom dijelu i posebno nas veseli povratak Rusije sa izravnim izlaganjem na izložbenom prostoru u paviljonu 6, gdje je izuzetno kvalitetan i bogat program ruskih nakladnika, evo nakon dugog vremena, ponovno došao u Zagreb. Iako je i civilizacije i kulture bilo bez knjige, da je danas i civilizaciju i kulturu nemoguće zamisliti bez knjige. Ovaj je sajam posvećen svim onim ljubiteljima knjige, lijepe riječi, ali da parafraziram kolegu Siriščevića, i svima onima koji će ljubitelji knjige tek postati. I ova širom otvorena vrata iz Zagrebačkog velesajma Interlibera upravo su taj jedan poziv. Poticanje mladih na izgradnju kulture čitanja jedan je od osnovnih ciljeva ovog sajma. U skladu sa nacionalnom strategijom poticanja čitanja koja je donesena krajem prošle godine, pa i u ovom mjesecu knjige koji traje u Hrvatskoj počevši od listopada i završava sa poslasticom Interliber, napravili smo uistinu interaktivan i dinamički program koji će se odvijati na 4 lokacije uz izložbeni program u paviljonu 6 i paviljonu 5. Program je dijelom zasluga nastavka jednog redizajna koji smo uspješno započeli iduće godine. Važno je spomenuti i ovogodišnji nastavak premium programa u kojem će sudjelovati brojna velika imena Hrvatske, ali i stranih književnosti. Sve će upotpuniti glazbeni program uz DJ-eve i jazz izvođače, gdje se uz predstavljanje knjiga i panel diskusija očekuje prisustvo i domaćih i međunarodnih priznatih književničkih i zvijezda i stručnjaka. Pa tako mogu samo kratko izdvojiti gospođu Dragičević, Tvrtka Jakovinu, Olega Maštruka, Daliju Orešković, Željka Ivankovića, Božu Kovačevića, Žarka Pukovskog i druge naše domaće doajene, dok su inozemni gosti koje smo organizirali izraelski povjesničar i filozof gospodin Hararija, autori raznih bestsellera, izdvojit ću samo nekoliko, gospođa Gail Hahnemann, škotska autorica, Thomas Enger i brojni drugi. Interliber će svojim posjetiteljima pripremiti jednu novinu. Evo o čemu je riječ. Radi se o svjetskom edukacijskom sajmu koji ćemo prezentirati, sajmu obrazovanja koji ćemo prezentirati 16. i 17. dakle u petak i subotu u našoj kongresnoj dvorani. A on je ujedno prilika i jedna ekstenzija ovoj cijeloj potpori Hrvatske nacionalne strategije za naše studente, za opcije obrazovanja u inozemstvu koje su im na raspolaganju. Uz besplatan ulaz i svima dostupnu knjigu, držanja, čitanja i mirisanja novih književnih izdanja neće nedostajati. U Izlet Ekspresu u svakom van tjedna najavljamo manifestacije koje slijede. Stoga u rubrici Idi pa vidi pogledajte koje zanimljive događaje možete posjetiti. Festival glazbe Zagreb u kući dobrih tonova održat će se 13. studenog s početkom u 20 sati u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. Organizator koncerta je Centar za kulturu i informacije Maksimir. Na koncert stiže više od 200 izvođača iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije.
Festival domoljubnog filma Gordan Lederer, koji organizira gradski ogranak udruga hrvatskih dobrovoljaca Domovinskog rata Brdovec, Bistra, Oroslavlje, Ljakovlje i Zaprešić. Cilj festivala je educirati mlađe naraštaje i ukazati im na važnost poznavanja povijesti i činjenica o Domovinskom ratu. Riječ je o dokumentarnim i igranim filmovima. Festival domoljubnog filma održat će se 10. i 11. studenog s početkom u 19 sati u Pučkom otvorenom učilištu u Zaprešiću. Kad govorimo o najstarijem polumaratonu u Hrvatskoj, koji osim sportskog ima i zdravstveni karakter, mislimo na utrku koja je dobila ime po legendarnom hrvatskom trkaču Ivanu Stariku. Ovo sportsko zdravstveno događanje koje će se održati u nedjelju na Jarunu okupit će trkači iz cijele Hrvatske, ljubitelje trčanja i zdravog življenja. Poseban dio programa bit će namijenjen posjetiteljima koji žele obaviti preventivne zdravstvene preglede, poput mjerenja tlaka i razine glukoze u krvi. Sportska manifestacija obuhvaća nekoliko utrka na 5 km, utrku na 10 km, te polumaratona 21 km. Organizatori očekuju sudjelovanje trkača iz svih krajeva Hrvatske, jer polumaraton Starek označava i završetak dugoprugaške sezone. Valja naglasiti da Starek ima međunarodni certifikat od IAF mjeritelja, koji su stazu izmjerili, a svi rekordi koji se ostvare na dan utrke valoriziraju se u svim svjetskim kategorijama i razredima. Za sudionike polumaratona pripremljeni su i prigodni darovi. U Bojačnom općini Zagorska Sela bit će u nedjelju 11. studenog održana 9. po redu središnja županijska proslava Martinja. Manifestacija počinje svetom misom kod crkve Svetog Martina, a nastavlja se ceremonijom krštenja mošta koju predvode devinski meštri cesar Hradske. Naše tradicionalno krštenje mošta kod crkvice Svetog Martina na Bojačnom u jednom prekrasnom ambijentu okruženo sa našim zagorskim kleticima i vinogradima, gdje se naši vinogradari i podrumari rade sjajna zagorska vina, i ovo je prilika da zapravo im zahvalim na svemu onome što oni rade za promociju Krapinsko-zagorske županije kao turističke destinacije, jer eno i gastro ponuda su sastavni dio turističke ponude Krapinsko-zagorske županije i sve bolje rezultati koje mi postižemo u turizmu su sigurno jednim dijelom njihova zasluga. U trgovinama je već krenula prodaja božićnih ukrasa. Ukrasi su kao i svake godine sve skuplji, ali u Narodnom sveučilištu Sesvete bit će organizirana besplatna radionica za sve zainteresirane posjetitelje, kojim se žele priključiti sa svojom kreativnošću i napraviti unikatne jednostavne božićne ukrase, koji će krasiti vaš dom. Radionica će se održati 13. studenog u 10 sati i 30 minuta, a više možete saznati na službenim internetskim stranicama Narodnog sveučilišta Sesvete. Radionica keramike održat će se 10. studenog, koji organizira Centar za kulturu Trešnja. Na njihovoj web stranici možete saznati kako im se priključiti. Cilj samih radionica je naučiti interpretirati tradiciju kroz moderan pristup. Izrađeni predmeti bit će prikazani na multimedijskoj izložbi, te će novonastali materijal moći uklopiti u druge edukativne sadržaje Arheološkog muzeja i Centra za kulturu Trešnjevka. Još jedan izlet ekspres priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u pričama koje smo pripremili za vas i da smo na trenutak dočarali duh zanimljivih manifestacija. Svakako ih posjetite i zabavite se. Podsjećam vas kako nam svoje ideje, predloge i priče možete pisati na našu e-mail adresu izlet.ekspres@mreza.tv, a pratite nas i na portalu Videoteci Mreže TV. Nove zanimljive priče donosimo vam i sljedeći tjedan, a do tada uživajte u ostatku tjedna. Lijep pozdrav!